Svi smještajni kapaciteti i parking mjesta na Jahorini su popunjeni. Imali smo priliku razgovarati sa turistima iz Slovenije, Mađarske, Austrije i Hrvatske. Svi oni zadovoljni su onim što Jahorina nudi. Ne smeta što cijene pojedinih apartmana idu i do 1.500 evra. Pa dolazimo iz Hrvatske, evo nismo još nikad tu bili, čuli smo da je odlično, pa smo i došli malo pogledati. Iz Dalmacije. Kako vam se čini Jahorina? Pa čini mi se, okej, super je. Ovo je druga godina, znači bili smo prošle godine i baš smo se oduševili. Vidimo snijega, da se dobro lijepo provedemo ovdje i da čujemo ovu dobru i lijepu muziku. Dobro je, malo je toplo, ali dobro. Imate dobar snijeg, da uživamo malo. Jahorina, evo zaista u punom sjaju, dočekuje sve novogodišnje goste i goste za naravno u zimsku sezonu i sa zadovoljstvom možemo reći da su zaista svi kapaciteti već odavno popunjeni. Uz skijanje u dnevnom terminu od 9 do 16 časova, skijaši na Jahorini imaju priliku uživati i u noćnom skijanju svakog dana do 22 časa. U novogodišnjoj noći skijanje će biti dostupno do 2 sata iza ponoći, a cijena jedinstvene ski karte iznosi 65 konvertibilnih maraka. Što se tiče konkretno Jahorine, na kojoj je svakako fokus u ovom periodu, ono što bih izdvojio jeste to novogodišnje skijanje. To je nešto što se pokazalo kao odlično i što svakako privlači veliki broj turista. Svi smještajni kapaciteti i na Bjelašnici su popunjeni. Zatekli smo turiste iz Poljske, Slovačke i Hrvatske kako uživaju u zimskoj čaroliji na ovoj planini. Ovo je zaista lijepo mjesto. Uživamo. Došli smo iz Poljske sa unucima i djecom. Prije 3 dana smo došli. Ma mi inače živimo u Njemačkoj, ali ja sam iz porekla iz Hrvatske i žena mi je iz Bosne. Nadamo se puno bolje vrijeme, bez korone naravno, da se to završi. Bosna je lijepa, ali Bjelašnica posebno idealna je za sve zimske sportove. Za sve ljubitelje zimskih sportova smo priredili da dočekaju i čestitaju novu godinu na skijama. Noćno skijanje će biti večeras od 8 do 2 sata ujutru. Pored skijanja bit će zabavni karakter poznate elektronske muzike. Imat ćemo jedan spektakularni vatromet kao što do sad nije bio i sigurno će posjetioci Bjelašnice stvarno uživati u ovom predivnom prizoru. A u to da je uživanje na planini zagarantovano uvjerila se i naša ekipa.